Zaprešićke obrtnice Sanja Gavrić i Marijana Lipak primile su nagrade Obrtničke komore Zagreb za žene obrtnice. Tim povodom svečano su primljene i u gradskoj upravi grada Zaprešića. Ja sam zaista ponosan da je to Obrtnička komora Zagreba i prepoznala, dakle, kako za frizerski obrt gospođe Sanje, tako i za krojačku djelatnost gospođe Marijane. Ja sam osobno prije svog posla u politici smo se bavili negdje nešto oko tekstila i znamo koliko je to teško u proizvodnji, teško je svugdje, dakle, zaraditi svoj kruh, dakle, kako u uslugama, ali tako i u nečemu što je tekstilna proizvodnja koja je zapravo dobrim dijelom u Hrvatskoj i nestala sa gospodarske scene, pa je time i vaš uspjeh još veći. Pa evo, ovim putem ja se zahvalim gospođi Sanji i gospođi Marijani na radu u udruženju obrtnika Zaprešić i ja mislim da ovo priznanje Obrtničke komore Zagreb će još više potaknuti za rad u našem udruženju. Hvala vam lijepo. Upravo je i sama kandidatura za prestižnu nagradu došla od strane udruženja obrtnika Zaprešić. Želim još napomenuti na kraju da je udruženje obrtnika Zaprešić predložilo gospođe za žene obrtnice, jer znamo da kao takve još su više sudjelovale u radu našeg udruženja i doprinosile njezinom boljitku. Jasno, čestitam predsjedniče vama, odnosno tebi, i na samom prijedlogu našoj obrtničkoj komori grada Zagreba kojem mi pripadamo, a jasno ove nagrade i odrasu zapravo vrijednog rada kako gospođe Sanje, tako i gospođe Marijane, ja bih rekao prije svega na ponos njihove obitelji, ponos udruženja obrtnika, ali bih rekao svakog našeg grada u kome radi. Gradonačelnik Turki obrtnicama uručio i prigodne poklone kao mali znak pažnje za svoj dugogodišnji rad na području grada. Evo je veliki predstavnik za ove naše dvije dame i za obrtnicu Zaprešić. I hvala vam svima koji ste me pozvali, kada velim. Ovaj posao je teški, jednostavno, ali mi je dragi. I obožavam ga od svoje puno godina već. I tak da, kada vam velim, ja ću još, trudit ću se oko toga i voljela bih da još to dugo radimo to, jer sam zadovoljna s tim i volim taj posao. Evo, danas sam izuzetno počašćena što sam ovdje ugošćena. To je za mene velika čast, čast za moj salon, za moje djelatnike, za moje mušterije i svima vam se zahvaljujem od srca što sam tu i dio ovog grada. Sretna sam da se mogu opustiti, imam udruženje obrtnika u koje imam jako veliko povjerenje, 23 godine sam sa njima, mogu lagano raditi jer znam da su stručni ljudi koji me obavještavaju o svim promjenama u mojoj struci, motiviraju nas da napredujemo, koliko su u mogućnosti, daju nam seminare, putovanje i ja sam izuzetno zahvalna što se toga tiče. Ovo je još jedna potvrda kako poduzetništvo na zaprešićkom području s razlogom ima dugu i prepoznatljivu tradiciju.